Posebno nas veseli pristup koji će omogućiti, rekao bih, veće vlasništvo nad putem prilagodbe pojedinih zemalja. To je nešto što je praktički na tragu primjene Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, gdje se praktički za pojedinu državu donose mjere. To je nešto što također podržavamo. Podržavamo i pristup koji je usmjeren i utemeljen na analizi održivosti javnog duga. Imamo određene objekcije u pogledu dosadašnjeg prijedloga, prvenstveno s obzirom na model koji se koristi za analizu održivosti duga, i tu razgovaramo naravno i sa komisijom, kako na strateškim političkim razinama, tako i na operativno-tehničkim razinama, i trudimo se zapravo taj prijedlog unaprijediti kako bi on bio zadovoljavajući u potpunosti i za Republiku Hrvatsku. Ali ono što mogu istaknuti isto tako je da ukoliko bi ostao postojeći sustav na snazi, mi u potpunosti zadovoljavamo praktički sve kriterije. Dakle, mi se trudimo voditi fiskalnu politiku na odgovoran način, držimo razinu deficita u okvirima kriterija iz Maastrichta, dakle to su kriteriji temeljem kojih deficit ne bi trebao biti veći od 3% BDP-a. Mi smo u prošloj godini na razini opće države ostvarili suficit od 0,4% BDP-a, a isto tako imamo iznimno dobru situaciju u kontekstu smanjivanja javnog duga u BDP-u. Dakle, nama je sa razine od 78,4% 2021. javni dug se smanjio na 68,4% u 2022. godini, sa tendencijom naravno daljnjega smanjenja. Dakle, mi očekujemo da bi već sljedeće godine udio našeg javnog duga u BDP-u bio ispod razine od 60%. Time bi zadovoljili sve kriterije. Dakle, nama je i postojeći sustav apsolutno prihvatljiv. Ne kršimo dakle postojeća pravila, ali naravno bilo kakvo poboljšanje u smislu povećanja transparentnosti i jednostavnosti primjene metodologije bi bilo nešto što bi u potpunosti podržali. Možete li konkretno reći koje su naše primjedbe na postojeći prijedlog? Pa gledajte, intencija je zapravo bila reforma ekonomskog okvira, da se sustav pojednostavi, da se učini transparentnijim, i velikim dijelom se to postiglo. Međutim, postoji dio koji je vezan uz analizu održivosti javnog duga, gdje postoji jedan prilično kompleksan model koji je utemeljen na nizu pretpostavki koje, kada se ugrade u model, Hrvatsku kategoriziraju kao državu koja ima visok rizik s obzirom na visinu javnog duga. I to je nešto što, s obzirom da je naša fiskalna situacija ne odgovara toj klasifikaciji, nešto što mi trenutno ne podržavamo, jel? Dakle, sam sustav klasifikacije. Tako da na tome trenutno radimo. Postoje određene pretpostavke koje su, primjenivši u tom modelu, praktički prognoziraju da bi se u Hrvatskoj populacija smanjila u nekakvom razdoblju desetogodišnjem otprilike za 1/4. Tako, ima jedan niz pretpostavki zapravo za koje duboko vjerujemo kako ne samo da se neće ostvariti, nego nisu racionalne trenutno. Evo, raspravljamo dakle o tim pretpostavkama i pokušavamo dekomponirati taj model i vidjeti zbog čega je Hrvatska klasificirana na taj način na koji je trenutno klasificirana, jer za to apsolutno nema nikakvog razloga. I naravno da to vrlo glasno ističemo i u našim raspravama, i svi su sudionici zapravo tih rasprava svjesni činjenica da nešto u tom modelu bi očito trebalo unaprijediti s obzirom na naš vrlo dobar fiskalni rezultat. Je li to poteškoće i za neke još druge države ili samo naše? Pa gledajte, mi smo se fokusirali naravno na Republiku Hrvatsku. Svaka država tumači tu situaciju na svoj način, ali nekoliko država je također istaknulo kako im se čini da je uz intenciju da novi okvir bude transparentniji i jednostavniji, kako je taj cilj praktički stavljen po strani i kako imamo sad okvir koji će biti malo netransparentniji i malo kompliciranije nego što je bio dosadašnji, i to je nešto što moramo razriješiti, razjasniti i učiniti sve što možemo da doista to tako ne bude.